Danas je gost sportskog magazina Derbi u programu Okanala bio legendarni fudbaler Željezničara Nikola Nikić. Nikola je govorio o fudbalskoj premijer ligi, ali i o jednom vijeku postojanja fudbalskog kluba Željezničar. Moram da kažem, da ne bi nikoga uvrijedio, najveći i najbolji na ovim prostorima našim, da proslavi 100 godina, a zamislite da i mi dočekamo, koji smo igrali, koji smo bili dio te 100-godišnjice, da dočekamo, mislim da nema, ne znam šta bi mogao da poredim u životu sa tim, da dočekaš da tvoj voljeni klub proslavi 100 godina i ti koji si bio dio tog kluba. Ja koliko sam čuo, neki su vam čestitali rođendan ovih dana, pa nisu bili sigurni kome čestitaju 100. rođendan. Ja što su, Boga mi, zvalo me si, ja sam pričao. Nikiću, čestitamo ti 100 godina, a čestitamo kada je 100-godišnjicu Želje. Zdenko Jelić, kad smo bili dole u plavoj sali, evo ga, kaže... Kaže, Jelić, imamo sreću da dvojici čestitam.